Dragi moji gledatelji, danas ću vam govoriti o jednoj čudesnoj biljci koja se danas poznaje tisućama godina unatrag, ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. Jedan najveći zdravstveni blagodati će upravo biti pomoći vašoj jetri. Ali vidit ćete, kad pratite današnju emisiju, mnoge zdravstvene blagodati. Reći ću vam koja je ova biljka, kako ćete konzumirati čaj da bi značajno poboljšali svoje zdravlje. Čak ću vam dati recepturu kako bi trebali koristiti tinkturu od ove biljke. Isto tako značite sve zdravstvene blagodati i na kraju emisije ću vam dati nuspojave tko ne smije konzumirati ovu biljku. Danas vam preporučujem biljku koja se naziva Astragalus membraceus ili astragalus ili kozlinac ili milkweed. Astragalus ili kozlinac rod je mahunarki koja raste po cijelom svijetu, a zbog svojih pozitivnih djelovanja na ljudsko zdrave pronašle su svoje mjesto u tradicionalnoj kineskoj i perzijskoj medicini. Korijen astragalusa koristi se kao lijek, najčešće u prahu ili kao tonik. Na svijetu postoji preko 3000 biljaka koja pripadaju rodu Astragalus, a rasprostranjeni su na svim kontinentima, osim u Australiji, te je uvezen iz ostatka svijeta. Po broju opisanih vrsta, Astragalus je najveći biljni rod na svijetu. Stanište Astragalus potječe iz Mongolije, te sjeverne i istočne Kine, a uspijeva u pjeskovitoj, dobro dreniranoj zemlji sa puno sunca. Korijeni četverogodišnjih biljaka sakupljaju se u jesen, a jedna od 50 temeljnih je biljaka u kineskoj medicini. Mi danas, ja osobno vam desetljećima izučavam prirodne lijekove i jedan veliki broj informacija zapravo dobivam iz tradicionalne kineske i indijske medicine. Oni su u odnosu na Europu tisućama godina unaprijed, jer oni danas tamo primarno liječe i dan danas praktično osobe u bilo koje bolesti i oboljenja. Postoje fakulteti koji ovu situaciju rješavaju, uče vas o zdravim načinu života i postoje deseci tisuća biljaka. Dakle, danas vam preporučujem Astragalus, kako praviti i kako koristiti ovu biljku. Danas se Astragalus kupuje u dućanima zdrave hrane u obliku kapsula, tableta, tinktura, čajeva ili krema. Standardizirane doze Astragalusa nema, ali postoje razlike u dozama, ovisno o dobi, zdravlju i povijesti pojedinca. Čaj od Astragalusa sastoji se jedna mala žlica suhog korijena Astragalusa, 250 ml vode. Priprema. Korijen Astragalusa stavite u vodu i kuhajte 10 do 15 minuta. Procijedite i pijte, možete dodati malo meda za bolji okus. Ovo mi je super jednostavna verzija da značajno poboljšate zdravlje vaše jetre. Pijte ga recimo 15 do 30 dana zaredom sa isto toliko dana pauze, osim one osobe koje ću vam reći kasnije. Dakle, u dućanima zdrave hrane imate kupiti razne verzije. Ova je verzija samoga čaja koje ćete piti redovito, a druga verzija koja je isto izvan reda biti će tinktura. Preporuka je koristiti 30 do 60 kapi tinkture od Astragalusa svaki dan. Sastojci: jedna šalica suhog korijena Astragalusa, 2 šalice visoko kvalitetnog alkohola. Upute: ako koristite svježi korijen Astragalusa, operite ga i stisno ga isjeckajte. Koristite li suhi korijen, možete ga samljeti ili sjeckati na manje dijelove. Stavite korijen u staklenu posudu. Dodajte alkohol i neka potpuno prekrije korijen. Dobro zatvorite posudu i pohranite na tamnom i suhom mjestu. Tinkturu povremeno protresite sljedećih nekoliko dana kako bi osigurali dobru ekstrakciju sastojaka. Ostavite tinkturu da se odmara 4 do 6 tjedana i vi onda, dakle, ova je verzija kada vi sami sebi kupite korijen Astragalusa i pavite. Dakle, 4 do 6 tjedana u staklenci držite korijen zajedno sa alkoholom i nakon tog vremena to sve lijepo krasno procijedite u novu staklenu, steriliziranu čistu posudu. Neka preporučena dnevna doza ove tinkture Astragalusa će biti korištenje otprilike 1 do 2 male žličice dnevno, pomiješane recimo 100 ml vode. Dakle, ako imate bolesnu jetru i ostale bolesti koje budem rekao, uzmete jednu žličicu tinktura Astragalusa, recimo 100 ml vode, promiješate, popijete, situacija izvan reda. Koji su zdravstvene blagodati Astragalusa? Astragalus je jedna od najvažnijih biljaka u tradicionalnoj kineskoj medicini. Cijenjen je zbog blagotvornog djelovanja na imunološki sustav, kardiovaskularni sustav i jetru. U Kini se koristi kao hrana i lijek za jačanje slezene i vraćanje veći ili čiji, odnosno vitalne energije. Astragalus posjeduje antibakterijska, antivirusna i antiupalna svojstva. Zbog toga se može koristiti za dezinfekciju i brže zacjeljivanje rana kod bolesti uzrokovanih virusima i bakterijama. Značajno povećava otpornost organizma na fizički i psihički stres. Djeluje protiv štetnih virusa, bakterija, povećava tjelesnu snagu i izdržljivost
i te se prilagođava vanjskim uvjetima, osobito samoj hladnoći. Ako išta trebate zabrinuti za ovu biljku, ove 3 situacije su izvanredne. Ovo je jedan od najboljih pojačivača imuniteta na svijetu. Spada među 5 biljaka na svijetu koji imaju najveći potencijal jačanja našeg imuniteta, što je izvanredno. Izvanredna je biljka za jetru i izvanredna je biljka za srce. Isto tako kada govorimo i razmišljamo o ovoj biljci. Ova biljka je jedan od onih prirodnih načina kada je konzumirate za prirodno smanjivanje stresa, depresije i anksioznosti. Ova biljka na potpuno prirodan i siguran način rješava psihološke probleme. Isto tako je biljka za koju mi jako dobro znamo da ima mogućnost sprečavanja nastanka anemije. Dakle, anemija uslijed nedostatka samoga željeza, smijete koristiti astragalus i izvanredan način poboljšavanja vašega zdravlja. Isto tako možemo reći, zbog flavonoida koji sadrži, djeluje kao prirodni tonik. Pomaže kod iscrpljenosti i kroničnog umora. Ubrzava oporavak nakon bolesti. Ova biljka također blagotvorno djeluje na probavu, jetru i bubrege. Astragalus se tradicionalno koristi za povećanje plodnosti muškaraca, a zbog tih antioksidativnih učinaka i neutralizacije slobodnih radikala možemo je smatrati anti-age sredstvom, odnosno biljkom koja usporava starenje. Astragalus ima antikancerogeni učinak jer sprečava metastaziranje i potiče apoptozu, što je nevjerojatna riječ. Isto jedan od onih bitnih informacija vezanih za astragalus je snažno antikancerogeno djelovanje. Preventivno, i ovo sve što vam govorim svih ovih 5 godina o tisućama videozapisa, najbolje da vi ovakve situacije uzmete preventivno prije nego što se dogodi problem. A specijalno sve osobe koje imaju poslije 40-50 godina, uvijek izaberete, imate 1000 biljaka koje možete preventivno koristiti. Ja osobno svakodnevno zadnjih 10 godina uzimam 3 do 4 dodatka prehrani u čajevima, kapsulama i tinkturama, ovisno što želim tijekom toga dana, i na taj način pokušavam preventivno djelovati i poboljšati svoje zdravlje. Nuspojave i mjere opreza. Iako se astragalus općenito smatra sigurnim kad se koristi u prehrambene svrhe ili kao dodatak prehrani, trebali biste biti svjesni mogućih nuspojava. Važno je napomenuti da su nuspojave obično rijetke i blage, ali individualne reakcije mogu varirati. Evo nekih potencijalnih nuspojava astragalusa. Alergijske reakcije. Osobe koje su alergične na biljke, isporuci FABC ili mahunarki, mogu razviti alergijske reakcije na astragalus. Povećavanje imunološkog odgovora. Budući da astragalus može poticati imunološki odgovor, ne preporučuje se njegova upotreba kod osoba sa autoimunim bolestima, npr. reumatoidni artritis ili lupus, ili kod osoba koje uzimaju imunosupresive. Potreban je oprez prilikom korištenja biljke sa drugim lijekovima. Astragalus može povećati apsorpciju željeza iz hrane, što može biti problematično za osobe sa hemohematrozom i drugim stanjem povećanja željeza u krvi. U nekim slučajevima konzumacija astragalusa može izazvati probavne probleme mučnine, nadatost i proljev. Naravno, kao i uvijek, trudnice, mala djeca ovu vrstu biljke ne smiju koristiti, čisto preventivno jer nemamo puno informacije vezano ovog tipa. Međutim, 99% osoba ovu biljku može izvanredno koristiti u točnim preporučenim ciljanim dozama. Moji dragi gledatelji, da li vi znate kakav prirodni lijek za samu bolesnu jetru, molim vas pišite dolje ispod videozapisa, komentirajte, cijeli svijet čita i gleda ove moje videozapise, čita vaše komentare, pomozite nekoj drugoj osobi. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, htio vam reći kako se bolesna jetra pokazuje na vašem tijelu, da to jako dobro znate. Taj videozapis možete pogledati u ovom prozorčiću pored mene. Hvala što me pratite me i dalje, moji dragi gledatelji, vidimo se neki drugi put. Lijepi pozdrav! Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79.
200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.